imali ste priliku tijekom jutra. Naš premijer hitno saziva neke sjednice. Kako će se početi pričati o problemima umirovljenika? Pa godinama ih se ne sjeća. Od usklađenja mirovina sa kojom vlada nema nikakve veze i od formule za izračun mirovine. Oni se cijelo vrijeme hvale kako mirovine rastu. Ne rastu mirovine, samo se usklađuju obzirom na rast cijena i plaća, ali nikad za onoliko koliko rastu cijene i plaće, već uvijek manje. Kaže jutros u jednom nastupu na Hrvatskom radiju i na nekoj od televizija, kaže da je HSU ostvario sve ciljeve. Jesu, prodao se za jedan saborski mandat i za jednog državnog tajnika, ali svi vi ste izdani zbog toga. Imamo sve više ljudi koji zbog propalih firmi, koji su dijelom i u vlasništvu države propadaju. Vidjeli ste ovih par dana tekstilna industrija. Ljudi završavaju na ulici bez plaće i bez uplaćenih doprinosa. Jer se stile premijer. Puno ljudi je dalo svoj doprinos i dati će svoj doprinos u borbi za bolje sutra. Jedan od njih je, dame i gospodo, predsjednik novog sindikata Mario Ivković. Mario, mikrofon je vas. Oni koji čekaju tramvaj. Započet ću sa jednom informacijom koju vjerojatno nećete čuti u slobodnim hrvatskim medijima. Danas se štrajka u našoj novoj predstavnici, u našem novom Beogradu, u Briselu. U Briselu je borba da se iz javne nabave isključe svi prevaranti, sve tvrtke koje nemaju kolektivni ugovor. Zašto to ne dolazi do nas? Zašto se naši sindikati nisu objedinili oko takvo pitanje? Mnogi od vas ovdje bili su možda čistačice, čuvari, portiri, ljudi koji su završili u takozvanom outsourcingu, u velikoj prevari bacanja ljudi na minimalne plaće. Treba rasti puno više, treba uvesti trajnije povećanje jer treba tendirati o tome da prosječna mirovina bude 60% prosječne plaće, što je HDZ svojevremeno i obećao. Daleko smo od toga. Svi se sjećamo. Svi se sjećamo početka 90. godina kad je u Hrvatskoj bilo više od pola milijuna prognanika i izbjeglica. Nitko nije kopao u kontejneru, nitko nije bio na ulici, svi su bili zbrinuti. A danas nam je toliko dobro da pola Hrvatske živi u siromaštvu. Umirovljenicima je toliko dobro, u riječima Plenkovića, da već 2/3 njih treba pakete pomoći. Pa kako, za miloga Boga, je toliko dobro, a onda 2/3 umirovljenika treba financijsku pomoć.